radimo, znači rutinske aktivnosti, pokrijemo ulaze, izlaze iz grada ovo vrijeme dok se ulazi i izlazi. Onda radimo neke pod navodnicima punktove u smislu, evo vidiš ovu. Evo smo rad prilog. Dobro reći, gospodine. Molim vas vašu vozačku i potrebu registraciju vozila. Večeras je s nama ekipa Dnevnog Avaza, snima naš rad. Vaš identitet će biti zaštićen. Ma ja sve. Osigurajte vaše vozilo, ugasite i izađite svi iz vozila. Znači ovdje će sve iz džepova izaći što imaš. Sve znaš. Vidiš te sačka. Uzmite to i uđer stavite. Stavite ruke na vozilo, ako ste sve izvadili. Raširite noge, izvršimo vaš prizor. Dobro. Hoćete malo lakšanije. Klasno, prekinite. Dobro. Kutija, ušto si gdje lijepo otvoriti. Dobro, možete zatvoriti. Stavite ovdje. Otvorite vrata vozila. Možeš te lovi trpe malo izvadu. Dobro, možete vrat. Otvoriš mila vrata. Dobro. Možda otvorite peljar ovu. Dobro. Počkaj prtljažnje. Može u kutiju da otvorite. Izvacite iz njega sve što imate. Dobro. Možete prvu pomoć popraviti. Dobro, možete vratiti. Kutio isto tropu. Dobro, možete vratiti. Možete to poslije vratiti. Ovaj sad ovdje isto podići. Ovo isto imati. Malo samo rešivite peljara. Dobro, možda ovaj drugi. Dobro, ovaj treći.
Dobro, možete vratiti. Kolega, ostalo u redu. Zotvijek, sam. Možete nam cijestu vozilo? Sretno ti ja. Dobro reći, gospodine. Molim vas vašu vozačku dozvolu i potvrdu o registraciji voza. Hvala. Gospodine, sve u redu, vidim putujete djecom. Pričekat ćete samo malo da kolega provjeri tablice, da li imate kazni po radaru. Ja, evo sačekat ćemo, sad ćemo provjeriti. Sačekajte malo. Jes, ne kupiše pošto on provjerava na radaru. S djecom putuje ne izvrdu, ne znam. Kaže, imao jutro se platio kaznu jednu, ne znam da li je obrstan. Ne znam jel to tak kaže da je plaćao i kroz kaznu, znači sad ćemo vidjeti, jes? Ne znam jel skinu, evo sad ćemo vidjeti. Imate li potvrde ti što se plaća? Jesu dvije kazne bile? Jedna? Aha. Gdje je bila kazna, dobro reći. Evo kolega će preuzeti saobraćajni policiju. Po našoj evidenciji dvije kazne plaća. Gdje je to bilo? To je općina, ko je Sarajevo? Je li ovo kantona? Nije ovaj kantona, ovo je na našem kantonu, na području kantona Zidu. Ovo je Sarajevski. SBK. SBK. U našem kantonu, to je gore za srednjobosanski kanton. Malo što provjeriti vozilo naprijed i da provjerimo tačno gdje, šta, kako. Znači provjeriti struju gore. N17. Samo vrijeme nije nam prošlo. Dobro, može li druga? 18.11.2018. Dobro, javim. Imate dvije kazne. Znači, ne znam jeste čuli. 19.10.2018. u 00:39 u mjestu Žepče na putu M17 prekoračenje 102 km na sat, 80 ograničenje na njemu. I druga 18.11.2018 u 4:45 u mjestu Šije, općina Tešan, to je onaj stacionirani radar. 93 km, dole vam je 60 km. Obje kazne su po 400 maraka i po zabrana po 2 mjeseca. Eto. Ako je neko drugi upravljao, možete i to izjasniti se. Ako samo vi upravljate ovim vozom... Samo ja. Izdaćemo vam dva prekršajna naloga. Znači, oba naloga su sa zabranom.
Lagano, 5-6, u jednom davu, bez prekidanja. Ajde. Puši, puši, puši. Ništa to, pušte. To još nešto. Drži rukom ovdje. Da zrak uđe unutra. Trebam jače. Jače. Još. Opet spekne. Nisam nikad. Pa dobro. Mislim, ne da sam položio. Da. Vi kao početku ne možete imati ništa ovdje. Može. Znači, drži rukom ovdje, lagano, jednim dahom, bez prekidanja. Op, prekinuo se. Ne smiješ prekinuti. Ovo dijete od 5 godina natuši. Jači dah, jači dah, još, jači dah. Samo jači malo dah, jači. Dobar, hvala. 0.37. Više od dozvoljenog, a osim toga, vi ste početni, ne možete imati ništa. Razumijete. Znači, vozačka dozvola će vam se oduzeti i izdaće vam se prekršajni nalog. Vi dalje ne možete upravljati.